možemo mirno poći do Slavonije. Tamo nas čeka naša Katarina i koja je također u društvu mladih. Dobro jutro. Da, i Katarina je u slušalici čula ovu lijepu pjesmu i zato i ovaj osmijeh, ali i puni optimizma smo jutros u Osječkoj osnovnoj školi. Dobro jutro, no nismo u Osijeku, otišli smo u Baranju, u mjesto Popovac i mi ćemo nastaviti u ovome tonu kao i mali Splićani. Dakle, prirodu treba slušati, prirodu treba čuvati. Naime, ova škola kraj mjeseca travnja bila je domaćin jednom vrlo zanimljivom Erasmus projektu. Više o tome reći će nam koordinatorica projekta, to je gospođa Sanja Vuksanović-Čančar. Dobro jutro. Dobro jutro. Po čemu je ovaj projekt specifičan? Riječ je o gospodarenju otpada i komu ste bili domaćini? Domaćini smo bili školama iz Italije, Turske, Litve i Portugala. Specifičnost ovog projekta je što želimo naše učenike, djelatnike i članove zajednice osvijestiti koliko zapravo otpada nastaje na dnevnoj, mjesečnoj i godišnjoj razini, koliko je otpad štetan za prirodu, što sve s njim možemo učiniti i kako nam može koristiti zapravo. Kakva su iskustva gostiju iz inozemstva? Što ste uspjeli čuti i naučiti od njih? Pa ćete primijeniti u vašoj školi, u vašem okruženju. Od njih smo čuli i naučili kako oni u njihovim zemljama gospodare otpadom. Specifičnost Portugala recimo je što smo od njih naučili da možemo reciklirati i žvakače gume, te opuške, te od toga koristiti različite predmete korisne za kućanstvo. Zašto vaše učenike učite kako pravilno gospodariti otpadom? Zato što zaista našu zemlju želimo ostaviti što čišćom za naše potomke i želimo im osvijestiti da otpad nije nešto što nama ne treba, nego što nam itekako može biti korisno. Hvala lijepa, zato se redovito održavaju i radionice, a na njima je sudjelovao i sudjeluje Andrej. Andrej, dobro jutro. Dobro jutro. Što se sve može napraviti od otpada? Pa od otpada možemo napraviti razne, na primjer, ogrlice, možemo napraviti torbice, suknje. Ova, na primjer, suknje od tkanine i rengenskog snimka. I s ove strane imamo... Također odjevne predmete, haljine, vidimo i sve. Ovdje je komplet. Odvajališ li ti otpad kod kuće i na koji način to činiš? Odvajam plastiku u plastiku, papir u papir i tako dalje. Zašto je važno držati se tih pravila? Pa zato što, na primjer, ako bacamo plastiku, ona jako se dugo razgrađuje, na primjer, do 1000 godina. Hvala lijepa, Andrej. Upoznat ćemo i Carlosa. Carlose, na kojim sve radionicama si do sada sudjelovao? Sudjelovao sam na radionicu gdje pravimo vrećice od plastike, gdje topimo sapun, gdje napravimo novi sapun i gdje plešemo i to. U ruci držiš torbicu za? Ja ću je koristiti za pecanje, ali inače možemo koristiti i za izde trgovine i za sve skoro. Opiši nam postupak kako vi u vašoj školi pravite ovakve vrećice. Uzmemo papir, onda stavimo vrećice i onda preklopimo papir i onda stavimo onu mašinu tamo i kliknemo ono smeđe dugme i onda prešamo plastiku 3 do 4 puta. I plastika tada postane mekana? Ovako postane mekana, onda se otopi, onda se sjedini sa drugom plastikom i onda čekamo da se ohladi, onda spojimo ove krajeve i ove ručke i onda se dobije takva vrećica. Što ste još uspio naučiti na ovim radionicama, osim evo što se otpad može iskoristiti u razne svrhe? Da, možemo napraviti male, od malih sapuna, oni što su već iskoristene u WC-u, možemo napraviti nove velike sapune. I trebamo čuvati zemlju za naše potomke kako bi im lijepa i čista ostala, nezagađena. Karlo se, hvala lijepa, hvala evo i ostalim učenicima ove škole, hvala i njihovim nastavnicima. A što reći, mi samo možemo naučiti od ovih mladih ekologa i čuvara okoliša iz Popovca. Toliko od nas, lijep pozdrav iz Baranje. Hvala Katarina. Hvala.